članova oporbe, onda možemo samo zaključiti da će biti na stolu još neprincipijelnije trgovine, ako je to moguće od ovih do sada, da bi se održala tanka većina. Međutim, doista mislim, s obzirom da je briselska zvijezda jučer, danas trči za skupina Čačića i Hrebaka, da se teško može ispregovarati nešto što će biti dugoročno stabilno. Jer sada imamo situaciju da stranke koje teže manje od 1%, ne samo da im apetiti rastu, nego ih imaju i priliku namiriti. To je jako velik udarac za predsjednika vlade i dokaz njegovog političkog sudara.